Mnogi u Slavoniji sutra će se na blagdan svih svetih prisjetiti nekoga tko je svoj život izgubio u Domovinskom ratu. Lakše je ipak onima koji znaju gdje zapaliti svijeću, dok je nažalost obzirom na protek vremena previše onih drugih. To je tema koja će opterećivati Hrvatsku skroz dok se to pitanje u potpunosti ne riješi. Rješenje tog problema zna se gdje je i svi napori hrvatske vlade i svi napori naših službi moraju ići u tom smjeru. Doduše, neki pomaci jesu napravljeni kad govorimo o pronalasku nestalih, ali još uvijek mi moramo znati da 1800 ljudi još uvijek se traga i ne zna im se posljednje počivalište. Ključno je napomenuti da postoje svjedoci, postoje službe koje nisu u Hrvatskoj, naravno, ili neki možda svjedoci jesu u Hrvatskoj koji znaju gdje su završili posmrtni ostaci naših branitelja i civila koji su ubijeni od 1991. do 1995. godine. I to je tema i pitanje koje će stalno opterećivati odnose Hrvatske i Srbije. Dok se to pitanje ne riješi, mislim da ne možemo razgovarati o konačnom pomirenju ili konačnom na neki način stavljanju teme Domovinskog rata iza sebe i okrenuti potpunosti prema budućnosti. Pitanje nestalih je pitanje svih pitanja i dok Srbija ne odgovori na ta pitanja, odnos između Hrvatske i Srbije neće biti onako kako možda neki žele da budu. Također, jedno od glavnih pitanja vezano uz Domovinski rat je što će ostati u našoj memoriji. Nažalost, s godinama sve manje zdravih pa i živih branitelja i drugih koji su događaje iz Domovinskog rata doživjeli neposredno. Puno je toga zapisano, prikupljeno je dokumentacije, znanstveno obrađeno, ali pogotovo dok je živih aktera svjedočiti o tom vremenu ne treba prestati, jer o tome kako danas neke stvari napravimo u društvu utjecat će na to kako će buduće generacije Hrvata, one još nerođene, gledati na Domovinski rat i poraće. Mi osobno i kroz udruge naše braniteljske organiziramo razne okrugle stolove, tribine, promocije knjiga i uvijek su nam drage gosti, mladi ljudi, ljudi koji idu u školu, fakultetski obrazovani, koji mogu čuti s prve ruke svjedočanstva naših branitelja, ljudi koji su svjedočili tom Domovinskom ratu, koji su bili na prvim linijama, evo i u ovo sad sljedeće vrijeme što očekujemo uoči dana sjećanja žrtve Vukovara i Škabrnje, organiziramo jednu tribinu pod nazivom Ratni zarobljenici u Domovinskom ratu. Uvijek evo na današnji dan posebne emocije. Sjećamo se naših prijatelja, suboraca, naših očeva, braća, sestara. Ispisali su jednu povijest zlatnim slovima, povijest Hrvatske, koju su mnoge generacije čekali stoljećima da imamo svoju Hrvatsku. Službeno 1327 branitelja i 403 civila. Cijena je to bila za slobodu Osijeka, ali platili su je i svi drugi na putu armije do slavonske metropole, najviše Vukovar. Sjećajte se žrtve vaših očeva i djedova, poruka je danas. Zahvaljujući njima i njihovoj hrabrosti, Osijek je bio i ostao nepokoreni grad. Njihovo zajedništvo koje su pokazali 1991. godine svakako su motivi nama danas da gradimo bolji, uspješniji i napredniji Osijek. Grad Osijek ne zaboravlja svoje heroje, pa smo tako na inicijativu osječkih branitelja prvi puta od 1995. godine napravili temeljitu rekonstrukciju kapelice Majke Božje Kraljice Mira. A za što je utrošeno 120 000 eura?